Dame i gospodo, danas sam uputila dopis Hrvatskoj narodnoj banci, HNB-u i Hrvatskoj agenciji za nadzor financijskih usluga, HANFA. Naime, niz građana mi se obraća s dramatičnim apelom da se nešto poduzme protiv protuzakonitog ponašanja banaka u Hrvatskoj i pojedinih financijskih agencija. Dopis sam vam prethodno podijelila. Naime, nedvojbeno je da HNB i HANFA ne postupaju po zakonu i da ne vrše svoju zadaću u zaštiti hrvatskih potrošača. Naime, direktiva EU o nedopuštenim poslovnim praksama i odredbe o GDPR-u nedvosmislene su i potpuno su jasne. Banke to sustavno krše kako telefonskim teroriziranjem svojih klijenata, tako i prodajom potraživanja, kršenjem prava klijenata te lihvarskim naplaćivanjem svojih usluga. Zato i ne čudi, uopće ne čudi da sve te banke razmjerno mjereći njihovo poslovanje po drugim državama najveću dobit ostvaruju upravo u Hrvatskoj. Da budemo jasni, nisam protiv tržišnih uvjeta i zarada investitora, dapače. Međutim, investitori moraju biti, kao što sam rekla, nisam protiv tržišnih uvjeta, oni moraju biti motivirani da u Hrvatskoj mogu ostvariti dobru zaradu, ali, postoji jedno veliko ali, uz poštivanje europskih tržišnih uvjeta, što uključuje, i to je najvažnije, zaštitu potrošača. Nažalost, HNB i HANFA ne vrše svoju zakonsku obvezu, već su hrvatski potrošači izloženi na milost i nemilost krupnom kapitalu, što jednostavno nije prihvatljivo. Hrvatska je članica EU i Hrvati imaju pravo na europska pravila, a ne na divljački, nehumani kapitalizam koji štite političke elite. Mi Hrvati smo punopravni građani EU i tražimo primjenu europskih standarda u Hrvatskoj. Plenković i društvo pričaju o europskim vrijednostima, a provode politiku kao korumpirani južnoamerički režimi 70-ih godina. Očekujem žurno djelovanje adresiranih institucija sukladno zahtjevima pisma.